Lukas Video Channel. Ma nemoj. Selfie. Fotografija na kojoj osoba fotografira samu sebe. Povijest. Prvi selfie nastao je još davne 1839. godine. Taj trend nastavio se razvijati sve do 2012. a tada je to preraslo u potpunu obsesiju. Kako napraviti najbolji mogući selfie da bi bili prekrasni na društvenim mrežama. Sigurno vam je poznato ovo. I ovo. Očajnički pokušavate napraviti kvalitetan selfie, ali vam nikako ne ide. Sjetite se samo 400 neuspjelih fotografija, mukotrpnog šminkanja i depresije. Mi imamo rješenje za vas. Selfie Instruktor. Knjiga koja će vam pomoći u ostvarivanju vašeg cilja i sna. Zaboravite na višesatno namještavanje. Od kada sam nabavila Selfie Instruktor, moj život se definitivno promijenio na bolje. Više ne moram sise pokazivati kako bi prešla 1000 lajkova. Evo, i Sadomir je uzeo knjigu i snimila sam ga kako vježba u kupaoni. Jo, da faka! Čekak se sad to drži. Ako mogu si, onda valjda mogu i ja, ne znam. Možda... Šta radiš? Pa snimam te malo. A jeli? E pa, ubit ću te! A nemoj, daj, pozezala sam se, nemoj! Zadovoljna korisnica svoje je rekla. Pogledajmo sada što vam sve Selfie Instruktor nudi. Knjiga je detaljno razrađena, što znači da je podijeljena u par cijelina. Uvod, gdje vas uvodi u svijet fotografiranja samog sebe. Nakon toga razrađen je položaj lica, kamere i završni trenutak. Sve to ostalo je na samo 20 stranica, što znači da ćete sve stići pročitati u vrlo kratkom vremenu. Mrzim čitati, ali ovo je interesantnije od bilo koje lektire ili neke druge knjige. Jednostavno sam pronašla sebe. Selfie Instruktor preveden je na čak 30 jezika. Korisnici diljem Afrike, Azije, Europe i Amerike šalju nam svoje fotografije uz koje piše kako im se život definitivno promijenio na bolje. Naš proizvod koriste predsjednici država, prinčevi i sportaši. Postanite i vi dio modernog doba. Naručite svoj primjerak Selfie Instruktora već danas. Ali to nije sve. Ukoliko naručite 2 primjerka knjige Selfie Instruktor, na poklon ćete dobiti knjigu Kako napraviti savršen duckface. Što čekate? Nazovite broj na vašem ekranu i naručite Selfie Instruktor. Postanite i vi dio modernog doba.